Naravno, najvažnije je tu i donošenje svih točaka i odluka po pitanju rebalansa i ono najvažnije po pitanju proračuna grada Varaždina za 2023. godinu. Došli smo do pred samoga kraja i ostaje samo da usvojimo proračun i da riješimo i da potpišemo nakon toga ugovor i riješimo zaduženje i riješimo to ruglo koje se nalazi u Breziju. Gradski vijećnici su dobili proračun, oni imaju alat koji mogu mijenjati nešto u proračunu ako žele, a to su amandmani. I mogu predati amandmane, ako su amandmani prihvatljivi, ja ću ih prihvatiti. Tako je bilo i prošle godine nekoliko amandmana koji su bili prihvatljivi, neki nisu bili. Ali ne želim se baviti nikakvom političkom trgovinom.